svojoj brojnosti, oblikovnoj i dekorativnoj vrijednosti, a posebno pejzažnim obilježjima, Stećci čine područje Brežaka i okoline riznicom kulturno-historijskog nasljeđa. Na groblju u Donjim Breškama do danas je sačuvano 5 stećaka sandučaste i pločaste forme, od kojih su 3 utonula u zemlju. Na groblju u Gornjoj Obodnici nalazi se 5 stećaka, a u Doknju čak 16. Lokalitet koji je Komisija za očuvanje nacionalnih spomenika stavila pod zaštitu države i u svome imenu krije toponime koji asociraju na daleku prošlost. Ovo mjesto zove tamo njiva stara kuća, a ovo ovdje gdje je kamenje grebnica. I ovo dole zove stara kuća, ova. I to sigurno nekad bile kuće. To tim se zove stara kuća i to znači vjerovatno tu osnovano groblje da su nekad ovaj tu živi. Po Bosni i Hercegovini su brojni lokaliteti sa stecima. Dakle, brojne su nekropole stećaka, a tako je stanje i u našim krajevima. Na području Tuzlanskog kantona ima nekoliko stotina nekropola stećaka, a na području općine Tuzla mi u Zavodu za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa poznajemo barem 20 lokaliteta sa stećcima. Dakle, još od 80. godina od osnivanja Zavoda mi imamo zavedene sve te lokalitete i vodimo brigu o njima onoliko koliko možemo. Ovaj ovdje lokalitet na širem području stare kuće u Donjim Breškama iznad zaseoka Nikolići ima poseban naziv, dakle grebnice, što upućuje na grobove drevne starosti, jer je greb stari naziv za grobove, kako mi danas kažemo. Stećci se obično nalaze u grupama među kojima stručnjaci raspoznaju groblja pojedinačnih porodica. Karakteristike uže lokacije pokazuju tendenciju smještaja na uzvišenjima, uz puteve i uopće na položajima s kojih se pruža dobar vidik. Tako je i u Donjim Breškama. Ovaj lokalitet je jedan klasični lokalitet nekropole sa stećcima. Dakle, nalazi se na brežuljku koji je okrenut prema suncu, pored kojeg vodi jedan stari put i predstavlja idealno mjesto kakva su sve ostale nekropole stećaka u Bosni i Hercegovini. Ova nekropola grebnice na starim kućama je dobro poznata u nauci. Nauka je već odavno zabilježila ovaj lokalitet. Prije svega mislimo na Šefika Bešlagića, najboljeg poznavaoca stećaka u Bosni i Hercegovini, koji je inače i rodom iz ovih krajeva, rodom iz Gornje Tuzli, i on je u svojim knjigama još 70. godina, dakle prije 40. godina, ovu lokaciju uveo u naučnu literaturu. Prema njegovom pisanju, on je ovdje prije 40 godina zatekao 15 stećaka za koje kaže da su bili stubovi, ali su većina polegli u to vrijeme i na njima je primijetio neke oblike, ukrase, prije svega spirale, dvostruke spirale, jabuke, križeve, polumjesec i neke druge simbole. Vremenom, dakle, od tada je prošlo 40 godina, primjećujemo da je vrijeme uradilo svoje, da je zub vremena uradio svoje. Većina ovih stećaka je danas polegla i većinu ovih stećaka danas je teško raspoznati. Samo je par njih ostalo još uspravljeno u obliku stubova i još samo na nekoliko možemo, kada očistimo lišće, prepoznati drevne simbole bosanskog srednjovjekovlja i bosanskih srednjovjekovnih stećaka. Nekropola u Donjim Breškama srasla je s lokalnom šumom. Mještani kažu da su svjesni vrijednosti ovog kamenja i da ih sadašnji vlasnik parcele i šume u kojoj se nalaze nije pomjerao. Koši svake godine počisti sjeno, pograbi tamo i se zapali.
održavaju, čisti, ne dozvoljava da zaraste. Svake godine redovno čisti. Svrstavanjem na listu zaštićenih spomenika Bosne i Hercegovine, ovi Sećci dobili su priliku da se ponovo uzdignu, okrenu ka suncu i postanu ravnopravnim dijelom najzanimljivije i najznačajnije pojave u umjetnosti srednjevjekovne Bosne.